Mart u dolini donosi prve znakove proljeća. Snijeg se već povukao u visoke planinske sjene, ostavljajući iza sebe mekanu, vlažnu zemlju koja miriše na svježinu i novi početak. Među visokim borovima i prostranstvima livada prvi sunčevi zraci miluju leđa jelenima koji polako izlaze iz guste šume. Njihova krzna su sada tamnija, gusta zimska dlaka počinje da opada, a pod njom se nazire svijetla proljetna nijansa. Jelene su prilagodljive i društvene životinje, poznate po svojoj gracioznosti i oštroj percepciji. Njihov sluh i njuh izuzetno je razvijen, omogućava da na vrijeme osjete prisustvo predatora. Mladi jelen tek izašao iz prve zime, nesigurno kroči preko mahovinom prekrivenih stijena, zastajkujući pri svakom nepoznatom zvuku. Tokom zime jeleni se kreću u većim skupinama kako bi lakše preživjeli hladnoću i oskudicu hrane, ali sada, sa dolaskom proljeća, polako se razdvajaju. Mužaci nastavljaju svojim putem, dok ošte traže mirno mjesto za svoj skori porođaj. Stari mužak, snažan i dostojanstven, mirno gricka prve izdatke trave, ne obraćajući pažnju na povremeno pucketanje grančica pod kopitama. U blizini jedna košta pažljivo njuši zrak. Osjeća da će uskoro doći vrijeme kada će na svijet donijeti mladunče. Njene sklonosti ka skrivanju sada dolazi do izražaja. Bira zaklone, mirne mjesta gdje će mladunče provesti prve dane svoga života, oslanjajući se na majčino mlijeko i zaštitu.
Dok sunce polako prelazi preko neba, Jelena nastavljaju svoj put kroz prostane livade i sinovite šumske staze. Njihovo prisustvo ovdje nije samo dio prirodnog ciklusa, oni su čuvari ove doline. Tihi svjedoci promjena koje donose godišnja doba. Jelene igraju ključnu ulogu u ekosistemu, širenjem sjemena bilja dok se hrane, održavaju ravnotežu u prirodi. Njihova prisutnost pokazatelj je zdravog okoliša, jer tamo gdje oni žive i priroda je bogata i raznolika. I tako doline Jelena nastavljaju svoju priču, dan za danom, proljeće za proljećem. Njene ljepote ostaju skrivene onima koji ne zastanu da je primijete, ali za one koji osluškuju, ona govori tiho, kroz šapat vjetra, kroz tragove kopita u zemlji, kroz poglede jelena koji nestaju u sumraku. Priroda ne žuri, ali nikada nestaje. Ako vam je se svidio video, lajkujte, pretplatite se na kanal, jer uskoro slijedi nove pustolovine.